Evo ja se prije svega zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske, gospodinu Plenkoviću, jer ovaj program je od 2017. godine. Zahvaljujem se našem ministru Aladroviću i svim onim koji su doprinijeli da se ovaj ugovor potpiše i upravo da se to potpisuje ovdje u Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji. Mi danas potpisujemo 6 ugovora i 6 projekata, negdje vrijednosti oko 17 milijuna kuna. Tijesotljenjak ljudi će biti uključeni u sam rad, odnosno bit će oko 1500 korisnika na samom terenu. Zašto je bitan ovaj program? Zato što se zapošljavaju upravo one kategorije koje su slabije zapošljive. To su žene u već nekim, možemo reći, 40, 50 ili više godina na ruralnim područjima. I s druge strane, upravo na tim ruralnim područjima, a takvih imamo, u stvari naši korisnici doista vrijedan ugovor i evo, svima doista se zahvaljujem.